Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Hrvatske šume, Hrvatsko zlato. Kada govorimo o bogatstvu hrvatskih šuma, veliku važnost zauzimaju i poučne staze, među kojima se posebno ističe poučno-rekreativna staza Nikolino brdo u Topuskom, kako bi se taj povijesni lokalitet koji datira čak u brončano doba mogao što bolje istražiti, poučne staze nude niz interaktivno-edukativnih sadržaja. Ali to nije sve. Jer poučno-rekreativna staza Nikolino brdo sadrži i rekreativno-zdravstvene te atraktivne turističke detalje kao i šumarsko-obrazovne segmente. Svojim teritorijem ona spada u šumariju Topusko i to u podružnicu Hrvatskih šuma u Karlovcu, koja predstavlja tek jedno od ukupno njih 17. Nikolino brdo je jedan šumski predjel od gotovo 10 hektara koji se nalazi u samom centru naselja Topusko, a inicijativu za uređenje i obnovu poučnih staza sa rekreativnim dijelom dao još 2017. godine voditelj uprave šuma podružnice Karlovac Marin Svetić. U današnjem svijetu, kada je ugroza prirode zbog zagađenja i djelovanja čovjeka sve veća, poučne staze su namijenjene prvenstveno kako bi na zabavan i opuštajuć način obrazovale o temama kao što su lokalni ekosustavi i šumarstvo, te gospodarenje šumama i šumskim sastojinama. Drugi značajni cilj je poticanje stanovništva i posjetitelja nekih krajeva na što duži, što kvalitetniji boravak u šumi, kako bi stanovnici i svi posjetitelji zapravo što bolje, što više uživali opće korisne funkcije šuma, kao što su rekreacija, svjež zrak. I upravo je svjež zrak uz bogatstvo edukativno-rekreacijskog sadržaja te lokalne kulturne baštine razlog zašto i velik broj turista posjećuje poučne staze. One svojim sadržajem stvaraju i temelje održivog turizma lokalnog kraja. Jer se poučne staze rade na način da budu što više uklopljene u postojeću sastojinu, znači određeni šumski predjel, da ne zadiru previše niti stilom, osobito ne materijalima. Kao što ćete vidjeti, one su gotovo u potpunosti izrađene od prirodnih materijala, u najvećoj mogućoj mjeri od drva. Znači, na taj način ne zadiru u postojeći ekosustav, a s druge strane potiču razne posjetitelje, turiste, da dolaze u tu šumu, istovremeno ih učeći o pravilnom ponašanju u šumi. Znači, da se oni krećući šumom, tom, a i drugim šumama koje buduće posjećuju, naravno da ne ostavljaju smeće, da ne beru zaštićene vrste biljaka, gljiva i da dugoročno se nauče bolje cijeniti prirodu u kojoj borave. Kako bi se poučne staze što bolje uklopile u lokalni krajobraz, a pritom što manje zadirale u prirodna bogatstva, u njihovoj izradi sudjelovalo i lokalno stanovništvo. U izradi sadržaja poučnih staza sudjelovala je lokalna zajednica. Na koji to način? Da, željeli smo što više uključiti lokalnu zajednicu od samog početka planiranja staza i kroz cijelu njezinu provedbu, baš zato da se što ranije građani, tu stanovnici Topuskog, osjete povezani sa ovim područjem i da daju svoj doprinos tome. Tako je i ova šumska knjiga, drvena knjiga, napravljena u suradnji sa Srednjom školom Topuskom. Učenici škole su birali njima najljepše citate iz književnosti koje se odnose na šumu i prirodu. I onda je to upisano ovdje, urezano je u ovu šumsku knjigu. I također od prvih dana se vidjelo da su i učenici osnovnih škola, čak i prvi razredi, neka svoje prve riječi i prva slova čitali točno sa ove knjige, što nam je bilo posebno drago. Osim što malci, đaci osnovnih i srednjih škola, ali i djeca vrtićke dobi tako mogu vježbati abecedu, u sklopu poučne staze putem posve inovativnog sadržaja moguće je naučiti o različitim vrstama šumskih stabala. Evo, nalazimo se ispred interaktivnog dijela poučnih staza, pa objasnite nam ovaj malo zanimljiv koncept. O čemu je riječ? Ovo je jedna od kreacija za poučne staze, primjer kako smo postavljali kako bi što više zainteresirali posjetitelje, prvenstveno djecu, tako i ova tu glazbena igračka, zapravo već sa ovim različitim vrstama ukazuje na koje sve vrste rastu u ovom šumskom predjelu, u njihovom zavičaju
i kako su zapravo već samo na ton velike razlike između njih. Mm-hmm. Kasnije šetajući šumom će naučiti još više o tim biljnim vrstama i njihovoj funkciji u šumi. Boravak u prirodi sam je po sebi zanimljiv jer priroda pršti od života, a to se vidi u nabujalom bilju i malim životinjama koje u njima obitavaju. No kako bi se djecu potaknulo da prirodu ne promatraju samo kao na dosadan osnovnoškolski predmet, već kao zabavan i koristan dio života, na samom je početku poučnih staza postavljeno jedno iznenađenje za njih. Dječje igralište u sklopu poučno-rekreativne staze Nikolino Brdo u Topuskom je napravljeno samim početkom uređenja staze i nije prije postojalo u Topuskom. Vrlo često su dječja igrališta sastavni dio poučno-rekreativnih staza diljem Hrvatske, pa tako i ovo. Sama lokacija postavljanja je odabrana u dogovoru sa načelnikom općine koji je sugerirao mjesto gdje je najveća koncentracija djece, a da nemaju dostupne dječje igralište i sprave za igranje. Poznavajući zaigrani dječji duh, park je taktički i promišljeno postavljen pod nos samoga brda. Kako bi privuklo već, kao što vidite, već smo jednim dijelom zakoračili u šumu, a samim time je potaklo djecu da krenu dalje po stazama. Sprave su napravljene dosta za aktivan boravak. Tako vidite da su tu ljuljačke, ovi pomični mostići, penjalice. Znači cilj je da djeca tu uključe se i cijelo vrijeme provedu sa pogledom na šumu. Veliki broj posjetitelja svakim atomom svojega bića žive sportski život, a za mnoge to znači da se ne odvajaju od svojih omiljenih ljubimaca na dva kotača, bicikala, kako bi se ipak nesmetano upustili u avanturu istraživanja brda i za njihove ljubimce postavljena posebna kreacija. To je jedan trupac iz ove šume koji je spušten i postavljen ovdje pored igrališta i na samom ulazu u stazu. I na njemu su izrezane ova udubljenja za staviti bicikl. Tako da smo htjeli iskoristiti ove materijale tu iz šume, a i pokazati da se može od prirodnih materijala svašta napraviti. Od šumskih se drvaca mogu izraditi druge po svemu osebujne sprave, pa je tako u sklopu poučno-rekreativne staze izrađena i svojevrsna teretana na otvorenom, jer nema boljega od čeličenja duha i tijela u miru netaknute prirode. Evo nalazimo se ispred jednog interaktivnog dijela koji zapravo potiče taj zdravi način života, pa recite nešto više o njemu. Evo ova sprava na kojoj hrabro stojimo je jedna od 11 sprava postavljenih na trim stazi i moram reći da je to sve skupa replika i obnavljanje staze koja je ovdje od navodnog kraja 20. stoljeća i trudili smo se što više zadržati da bude kao u originalu. Ona je jedna od onih koji potiču na malo kvalitetnije, veću razinu bavljenja sportom, tako su tu sprave za trbušnjake, sklekove, zgibove, penjanje na uže i tako neke druge aktivnosti. One su rađene, odnosno obnavljane u suradnji sa kineziolozima sa Veleučilišta u Karlovcu i fizioterapeutima iz lječilišta Topusko. Očito je kako zdrav način života predstavlja jednu od glavnih okosnica poučnih staza. Poučne staze potiču na zdrav način života. Na koji to način? Potiču na boravak u prirodi i na aktivan boravak u prirodi. Evo, ovaj zabavni okvir je pokušaj da prikažemo posjetiteljima da bavljenje sportom može biti i zabavno. Osim čeličenja duha i tijela u miru netaknute prirode, poučne staze stimuliraju um i potiču na razmišljanje jer su cijelim putem postavljene info ploče o okolnom ekosustavu. Ova ploča je jedna od onih koje ostvaruju glavni cilj poučnih staza Hrvatskih šuma jer govori o opće korisnim funkcijama šuma koje su najviše izražene u šumama zaštitne funkcije poput Nikolinog brda. Ona posjetiteljima govori o tome da uz gospodarsku korist od šuma ne smijemo zaboraviti na ekološku korist poput naravno pročišćavanja atmosfere, proizvodnje kisika, socijalne usluge šuma za šetnju i usluge ostalih proizvoda kao što su šumski plodovi, kesten, kupine, gljive i slični. Sadržaj info ploča prilagođen je slijepim i slabovidnim osobama. Ovdje na ploči može se vidjeti i da je tu jedan dio sa Braillovim pismom, sa sažetkom ploče, također i prijevod na engleski i barkod koji upućuje na sve ove materijale
na web stranici, gdje onda slijepe i slabovidne osobe također mogu i dodatno povećati taj tekst, a i svako može još naknadno pročitati nešto i proslijediti recimo svojim poznanicima. Zbog činjenice da je Topusko mjesto lječilišta i toplica, velik je broj sadržaja prilagođen i teže pokretljivim osobama te osoba s invaliditetom. Ima manje stepenica i više rampi za prilaz nagibima. Zatim imamo ploče sa Brailleovim pismom i spomenute bar kodove koji mogu voditi na web stranice. Također su staze napravljene manjih strmina gdje je to bilo moguće i nešto proširene, tako da osobe se mogu kretati uz pomoć štapova, štaka ili hodati u paru ako je nekome tako lakše. Do ove lokacije se čak može doći automobilom i znači neko može iz auta doći do ovog Vidikovca i baciti pogled na okoliš. Sadržaja je zaista mnogo, a vrijeme u prirodi za svakoga tko je radoznalog duha brzo protekne. No šta ako se u cijeloj toj zabavi i rekreaciji opustite odveć previše i izgubite osjećaj za orijentaciju? Nemajte brige, jer upravo su zbog toga postavljeni smjerokazi. Smjerokazi na Nikolinom brdu pokazuju osnovne lokacije u samom na području Nikolinog brda, ali u okolici, kao što je jezero, top terme, i jedan još zanimljiviji predjel. Za one koji nemaju problema sa spacijalnom orijentacijom, to jest orijentacijom u prostoru, smjerokazi služe i drugoj svrsi. Da ljudi nauče od rana se orijentirati u prostoru i steći tako nekakve sposobnosti gledajući u smjer sunca ili pazeći gdje se nalaze u prostoru. I sami smjerokaz je zapravo izrađen da se pomalo uklapa u cijeli krajobraz, da se uklapa zapravo u prostor. Na koji to način? Svi elementi su rađeni da se maksimalno uklapaju u prostor i da ne narušavaju svojom vizurom okoliš. Tako je ovaj smjerokaz napravljen ovako od oblice jedne koja nije previše obrađivana, znači ona je prirodni oblik drveta. Osim prirodnih ljepota Nikolinog brda, posjetitelji mogu uživati i u zapanjujućem panoramskom pogledu s Vidikovca koji se pruža s vrha brda. Vidikovac zapravo podsjeća na to koja je bila važnost Nikolinog brda, znači ovog brežuljka usred Topuskog, i zapravo daje pogled na jedan dio okoliša, znači Banovine i Korduna. Osim uživanja u zapanjujućem pogledu na lokalni kraj, Vidikovac potiče i na promišljanje o dalekoj povijesti samoga brda i njegovom razvoju kroz različite povijesne ere. Na vrhu je bila još od 14. stoljeća su pronađeni tragovi nekadašnje gradine i crkve Svetog Nikole. Zatim je u 19. stoljeću sa razvojem toplica i lječilišta. Ovdje su postavljene prve rekreativne staze, onda nisu bile poučne, i postavio ih, odnosno isplanirao ih je dr. Ertel, koji je bio poznati liječnik koji postavljaju takve rekreativne zdravstvene staze diljem Europe, pa tako i u našoj Opatiji. Koliko je Topusko očaravajuć kraj govori i podatak da su i stari Rimljani izgradili cestu tamo, a neke od njih toliko se dojmio kraj da su se odlučili i naseliti u području. Tome u prilogu govore i brojna arheološka nalazišta, pa se u sam projekt izgradnje poučno-rekreativne staze uključilo i Ministarstvo kulture i medija. I sve je rađeno pod nadzorom arheologa, kako se ne bi oštetili neki lokaliteti na kojima je moguće da ima ostataka ili gradine ili nekih predmeta iz daleke povijesti. Jedna od ploča je posvećena upravo povijesti Nikolinog brda i ona je rađena u suradnji sa Veleučilištem u Karlovcu. Brdom dominira šuma hrasta, kitnjaka i graba, a u prošlosti se tretirao kao park šuma. Upravo zbog toga su tamo posađene i neke parkovne, po svim mjerilima egzotične vrste. Tako su tu zasađene vrste poput sekvoje, duglazije, ginka, a i vraćene su neke prirodne vrste koje su nestale iz sastojine, kao što su zaštićene veprine, božikovina, javori i mnogo voćkarica koje su potrebne za opstanak ptica i ostalih predstavnika faune Nikolinog brda, ali širih predjela. Nalazimo se ispred hrasta kitnjaka. Što prikazuje ova pločica ovdje zapravo? Uzduž staze su postavljene ovakve pločice sa hrvatskim, latinskim i engleskim nazivom biljke.
Zato jer je apsolutno najbolje da posjetitelji koji žele nešto naučiti u prirodi to mogu ovdje pročitati, vidjeti kako izgleda ta biljka, kakvu koru ima, kakvo lišće ima, kakve sjemenke ima i u kakvom je prirodnom okolišu ona uklopljena. Ovdje je obilježeno 20 najznačajnijih vrsta koje rastu ne samo na Nikolinom brdu, nego i na širim predjelima Hrvatske. Mm-hmm. Također je uz takve od tih manjih drvenih elemenata su postavljene i kućice za ptice, za pčele i za šišmiše posebno kreirane kako bi se baš privuklo šišmiše da tu borave, jer su oni naime zabilježeni kao stanovnici Nikolinog brda. Poučne staze idealne su i za sve one koji uživaju u miru. Samo šutjeti i slušati glasanje manjih, ali nešto većih životinja postaje zanimacija vrijedna dolaska na brdo. Zalazak sunca koji se pruža sa vidikovca tome dolazi kao bonus. No kojim se to vrstama posjetitelji mogu radovati? To su različiti puhovi, kune, lisice, ovdje zna zalutati i koja srna, možda čak i jazavac, fazani također i vrlo brojni predstavnici ptica, od kojih je na području Nikolinog brda zaštićena i najznačajnija siva čaplja koja ima svoja gnjezda baš nedaleko od ovog vidikovca. A nakon duge šetnje posjetitelji mogu odmoriti i uživati u miru prirode i društvu druželjubivih ptica. Nakon iscrpljujuće šetnje posjetitelji se zapravo mogu tu i odmoriti, zar ne? O čemu je riječ? Ova mala nadstrešnica je napravljena u centralnom dijelu staze i na najvišoj točki Nikolinog brda, koji iako nije zahtjevno za šetnju, ipak ovdje potiče ljude da malo duže se zadrže u prirodi. Znači oni neće samo proći kroz prirodu i vratiti se nazad, nego nadstrešnica je isto kao i klupe i drugi stolovi postavljeni po uzduž Nikolinog brda. Potiču ljude da tu stanu, da se smire, da odmore duh, tijelo, emocije, da bolje promotre oko sebe i još više uživaju u toj prirodi. Kako bi se uklopila u cjelokupni krajobraz, za njezinu izradu korišteno je drvo, a šindra kojom je vidikovac pokriven načinjena je čak u Gorskom kotaru. Šindra se radi od jelovine koju stručnjaci za izradu šindre posebno odabiru po značajkama pojedinog trupca. Ako se ikada zaputite u smjeru južnijih krajeva Lijepe naše, poučne staze možete proučiti i u Zadru, i to u sklopu Park šume Musapstan. Njegova je veličina zapanjujućih 250 hektara, dužina staze je 7 km, a Hrvatske šume njime gospodare dugi niz godina. No uvijek je postao jedan golemi problem uzrokovan neodgovornim ponašanjem, bespravnim odlaganjem otpada. Jednostavno nismo imali nikakav pozitivan efekt, odnosno odjek javnosti na sva ta sakupljanja, prijave, ništa se nije događalo. Stalno je bio pojava tog problema. I onda u dogovoru sa gradom Zadrom prijavili smo jedan projekat za mjeru 852. To je mjera koju financiraju europski fondovi, uređenje poučnih staza, dječjih igrališta i drugih sadržaja. I projekt je kandidiran. Sredstva su odobrena. Korak po korak i nakon toga se 2019. godine krenulo u realizaciju projekta, da bi svjetlo dana i službeno otvorenje za javnost bilo provedeno početkom 2022. godine. Izgrađeno je i uređeno i izgrađeno oko 7 km poučnih staza, dječje igralište na kojem se nalazimo, vježbalište tu u neposrednoj blizini, jedna tematska priča škola u šumi, niz klupica, koševa za otpad i još drugi sadržaj poučne table. A uz to je još važno naglasiti da smo sa gradom Zadrom napravili cijeli kompleks je ograđen sa blagim barijerama kako bi spriječili odlaganje otpada. Cilj je staza da se posjetitelji sažive i dožive sve aspekte i vrste šumskih sastojina. Tako da staza prolazi i kroz šumu pinije i čempresa i alpskog bora i niske vegetacije tamo na zapadnome dijelu, tako da je jedna interesantna priča. Park šumom te stazom dominira šuma pinija, a površinom spada ne samo u najveće područje šuma pinije u Hrvatskoj, već čitavog Mediterana. Starost je preko 100 godina. Tako da mi osim ovih radova radimo i niz bioloških aktivnosti kako bi održali kompleks vitalni. Kao i u svakoj park šumi, i ovoj se
može nabastati na poneku pitomu, ali i manje prijateljski nastrojenu životinju. Ipak, koliko god divlje bile životinjice, nipošto nisu opasne po ljude. To je njihov prirodni okoliš u kojem žive, odmaraju i traže malo hrane kako bi nastavile svoje uobičajene aktivnosti. No dobro, ali koje su to vrste na koje možete naići? Zec, fazan, razne vrste ptica, golub, trčka i tako, ima divlje svinje u prolazu. Za najmlađe članove društva postavljen je dječji park, a duž čitavog prostora nalaze se i odmorišta. Na svakih možda 30 do 40 metara ima klupice za odmor i uz svaku klupicu tu su i koševi za smeće, jer to je bio i primarni cilj da ta edukacija na kraju promijeni svijest ljudi. I evo, mogu reći da u zadnje 2 godine nismo imali nikakvih većih problema što se tiče otpada, u smislu da nam netko sa većim kamionima odlaže otpad. Dakle, ljudi sve uredno spreme u koševe za smeće i željeni efekt je postignut. A koliko je to postignuće, značajno govori i podatak da je sa čitavog područja Musapstana uklonjeno čak 5000 tona otpada. Čišćenjem prostora nije samo postignuta ravnoteža ekosustava, nego i promjena svijesti onih koji su takav nered i štetu prirodi činili dugo, predugo. Da ljudi shvate da je to zapravo njihov dnevni boravak, da to sve što odlaže ovdje, odlažemo sami sebi. Sebi radimo svu tu štetu i čuvajući ovaj prostor, čuvamo svoj okoliš. Važnu funkciju u daljnjem sprječavanju gomilanja otpada imale su postavljene rampe. Jer nam se događalo da ti kamioni dođu, odbace van otpad i onda cijeli ovaj efekt pada u vodu, jer vi zbog, ne znam, jedne prikolice otpada, cijela slika se narušava ovoga. I onda je grad osigurao svoja sredstva da se izgrade ovi nasipi i blagi jarci kako bi se spriječilo da ulaze, a mi smo morali osigurati rampe jer i vatrogasci i mi moramo imati stalni pristup unutra, to nismo smjeli dovesti u pitanje, pa su tako rampe postavljene svugdje. Kretanje tim okolišem olakšano i osobama s invaliditetom, jer je i za njih staza prilagođena, a za svu negovoreću djecu i djecu s komunikacijskim teškoćama u dječjem je parku postavljena i komunikacijska ploča. U popodnevnim satima ovdje je jako puno ljudi, vikendom isto tako. Onda naravno, na to se nadovezuje priča i dalje inicijative. Ljudi nam predlažu, sad bi htjeli novi dodatni sadržaj. I mi smo na tom tragu, naravno, otvoreni da se dalje ide sa ovom pričom, da se dalje razvija. Ukupan broj poučnih staza hrvatskih šuma je 40, a one novijeg datuma koje su financirane sredstvima Europske unije poput poučno-rekreativne staza Nikolino Brdo ima ukupno 27. Nešto više od 1,6 milijuna eura je uloženo novca u njih. To su 23 staze koje su financirane sredstvima ruralnog razvoja i to mjerom ulaganje u razvoj šumskih područja i poboljšanje održivosti šuma, odnosno onaj tip operacije 852 uspostava šumskih poučnih staza, vidikovaca i infrastrukture. Znači, ta je ukupna vrijednost tih staza iz ruralnog razvoja, financiranih iz ruralnog razvoja, 1,6 milijuna eura. Osim toga, postoje još 3 poučne staze koje su napravljena u sklopu projekta Natura Vita. To je naš strateški projekt koji je upravo završen. Financiranje iz kohezijskog fonda. Te staze su zapravo napravljene u okviru jedne aktivnosti ovog projekta, a to je uspostavljanje edukacijske infrastrukture, provođenje edukacije, podizanje svijesti. Među navedenim ističe se i onaj koji je financiran projektima Interrega. To je Urb for Dan, gdje je napravljena zelena učionica i poučna staza u urbane šumi Grmoščice na području grada Zagreba. Prenošenje stručnih informacija stanovnicima i posjetiteljima o funkcioniranju šumskog ekosustava glavne su okosnice poučnih staza. Naime, Hrvatske šume su i prije financirale poučne staze. Zapravo, to je jedan od načina da približimo šumske ekosustave građanstvu. Na taj način i usmjeravamo ljude kako se treba kretati po šumi, odnosno kako se mogu kretati, na taj način minimaliziramo nekakve potencijalne štete na biljni i životinski svijet. One svakako, pogotovo u ruralnim
područjima upotpunjuju nekakvu turističku ponudu. Ipak njihova je primarna funkcija edukacija i razvoj šumske pedagogije. U okviru jednog našeg projekta koji se zove Škola u šumi, šuma u školi, pa kolege koriste to za edukaciju. Dobra je vijest kako se mreža poučno-rekreativnih staza planira u budućnosti širiti. Sad je kraj jednog programskog razdoblja. Mi naravno, naša služba prati natječaje, pa ćemo u skladu sa pozivom i sa tekstom natječaja pripremati natječajnu dokumentaciju. Svakako će biti još poučnih staza i još takve nekakve male infrastrukture koja će služiti građanstvu. No, gdje se može očekivati da će poučne staze u budućnosti zasjati? U kojem to kraju? To će uglavnom biti ruralna područja. Dakle, uvijek ciljamo na to da smo mi nekakvi pokretači razvoja ruralnih područja i da doprinosimo razvoju ruralnih područja. Poučnih staza hrvatskih šuma zaista je mnogo, a u kojoj ćete vi uživati, samo je na vama da odlučite. U tome vam mogu pomoći interaktivne karte hrvatskih šuma koje prikazuju svih 40 poučnih staza. Nadam se da vam je ova emisija pomogla da se odlučite na neki kraći ili duži boravak u prirodi. Gledajte nas i u sljedećoj emisiji, a do tada lijep pozdrav!